Rete Rijeke pobjedom protiv Osijeka 1-0, otvorili su nastup na 65. izdanju međunarodnog turnira Kanetska Rivijera. Stane trener Rado Flego, Osijek se pokazao kao težak protivnik, uspjeli ste tek u završnici s njima. Da, pa težak, uvijek tradicionalno dobra škola iz Osijeka. Igrali smo s njima u prvenstvu 3 puta i svaki puta se vidi pomak u igri od njihovog trenera. I mislim, jedna vrlo dobra ekipa, početak je turnira. U sve naše one nedaće sa umornom i sa ozljedama, otvorili smo turnir pobjedom, mislim da je to najbitnije. Malo je bilo i teško vrijeme za igrati iz Parina. Idemo iz utakmice, utakmice polako pa da dođemo. Dečki su danas, evo, možemo biti zadovoljni. Mi smo dominirali, Osijek je igrao na te polu kontre i kontre. Mi smo stvorili malo više šansi, možda smo mogli dati koji gol više, ali evo, zadovoljni smo pobjedom, teško na početku, a Osijek će sigurno biti tvrd protivnik i drugima i sigurno će znati svoje mjesto na turniru. Ja se vjerujem da će i Osijek proći skupinu. Utorak je na rasporedu utakmica protiv Pomorca. Pa dobro, Pomorac tu lokalni derbi, uvijek nezgodan protivnik, on domaći, sigurno da će biti motivirani protiv nas, protiv Rijeke. Gledao sam ih i igrali su prije nas protiv Udineza, sasvim solidno to izgleda, vidi se i trenerova ruka, vidi se da je to ozbiljno radi. Mi ćemo ih maksimalno ozbiljno shvatiti i idemo se nadigravati.